Mnogi su me pitali što ćemo mi raditi u raju. S obzirom da je riječ o vječnosti, pa nama će tamo biti dosadno. Uopće me takvo mjesto ne privlači. Hoćemo li tamo se družiti sa anđelima ili ćemo samo svirati harfe, pjevati? Zaista mi se to mjesto čini dosadnim. To su konstatacije mnogih ljudi i upravo zato u današnjoj emisiji želim vam pokazati 10 biblijskih istina o raju. Što ćemo mi raditi u raju i kako on izgleda iz biblijske perspektive. I nadam se da će vas upravo ove istine motivirati, nadahnuti da kročite putem koji vodi u nebo. I zato ostanite sa mnom jer ćemo otvoriti Bibliju koja će biti na našem dlanu. Lijepo vas pozdravljam sve, dragi moji gledatelji, pratitelji, već vam je poznato, ja sam Dario Kovačević i meni je zadovoljstvo da ste na mom kanalu Biblija na dlanu. I upravo ova Biblija može biti vaša, ako je nemate, ako želite proučavati, javite mi se na ovaj mail i poslat ću vam Sveto pismo kao poklon. Besplatno ćete primiti, dakle, Sveto pismo i vjerujem da će vam pomoći u spoznaji istine. Pretplatite se na kanal zato što mnogi od vas još to nisu učinili. Za vas je to mali čin, za mene je to veliko djelo, tako da hvala vam na tome. A idemo mi sada na našu temu. Prva biblijska istina o raju jeste da ćemo tamo imati fizički oblik, fizičko tijelo. Dakle, materijalna bića ćemo biti kao što smo to i sada. Dakle, nećemo biti neki duhovi, nego ćemo imati tijelo kao što ga imamo i sada. I sjetite se, kad je Isus uskrsnuo i kada je bio uznijet, pogledajte kako je on tijelo imao. Vidite moje ruke i noge moje, ja sam glavom. Opipajte me i vidite, duh nema mesa i kostiju, kako to vidite na meni. Dakle, učenici su sami mogli vidjeti da je on bio biće od krvi i mesa i on je kao takav uznijet na nebo. A u takvom stanju će biti svi oni koji će također biti uznijeti o Kristovom dolasku. Evo vam govorim tajnu, svi nećemo usnuti ili umrijeti. Ali svi ćemo se promijeniti, iznenada, u trenutku oka, u posljednjoj trubi, jer će zatrubiti i mrtvi će uskrsnuti neraspadljivi i mi ćemo se promijeniti. Jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost i ovo smrtno da se obuče u besmrtnost. I vidite da Sveto pismo kaže kako će ovo biti veličanstven događaj. Mrtvi će ustati promijenjeni, a živi će se transformirati u besmrtnost, dobit će nova tijela i zapravo na nebu ćemo imati apsolutno obnovljen naš organizam, cjelokupno biće će naše biti transformirano. I sad pazite kako je ovo dobro. Zato ojačajte klonule ruke i otvrdnite iznemogla koljena. Recite onima koji su duhom klonuli, budite jaki, ne bojte se, evo Bog vaš osveta dolazi, plaća Božja, on sam doći će da vas otkupi. Tada će se otvoriti oči slijepima i uši gluhima otvorit će se. Kao jelen skakat će tada hrom čovjek. Kako je ovo dobro obećanje. Vjerujte mi, na nebu neće više biti kolica, invalidskih kolica, štapova, naočala, bilo kakvih pomagala, proteza. Neće više biti nikakvih disfunkcija naših organa, sve će biti obnovljeno. I zamislite vi taj svijet bez doktora, bez bolesti, to će biti fantastično. A obnovljena će biti i naša priroda, sve oko nas. Što nas upravo vodi u drugu točku koja kaže da Bog će obnoviti zemlju. I ona će biti predivna. Jer evo ja stvaram nova nebesa i novu zemlju. Prijašnje se više neće spominjati, niti će vam na um dolaziti. Bog će stvoriti takvu predivnu zemlju da ono što je sada, ma neće nam na um dolaziti zbog ljepote i onoga što će se sve tamo nalaziti. Nego kao što stoji pisano, to oko nije vidjelo, ni uho nije čulo, ni u srce čovječe nije unišlo, to je pripravio Bog
onima koji ga ljube. I volio bih vam pokazati jedan primjer kako će to fantastično izgledati. 1904. godine su muž i žena Robert i Jenny Bouchard izradili tvornicu cementa na bogatom nalazištu vapnenca. Međutim, 1912. proizvodnja vapnenca je prekinuta jer su iscrpili sav vapnenac i tada je supruga Jenny odlučila zasaditi tamo cvijeće, dovesti zemlju i vjerujte mi, evo, bio sam u Viktoriji, u British Columbia i evo vam slike. Ovo je zapravo jedan blagi prikaz kako će nebo izgledati. Ovo su fantastični prizori predivne prirode, a vidite, tamo gdje je bio kamenolom, tamo se sada nalazi milion cvjetova, 900 različitih vrsta i to je zapravo predivno jedno mjesto koje se skupo naplaćuje, postala je turistička atrakcija i dalje se širi, a zaista predokus neba, ovaj vrt, ovo cvijeće, zaista imate osjećaj kao da šetate Edenskim vrtom, ali vidite, tamo je nekad bio kamenolom, a sada je ovako predivno cvijeće. Zamislite tek kako će izgledati naša zemlja, tako divno uređena, predivna, sa novom prirodom, nepokvarenom prirodom, bez ikakvih nametnika, to će biti fantazija. Treća istina, i životinjski svijet će biti obnovljen, pa to će biti predivno što ćemo uživati u tako pitomom ambijentu. Pazite šta kaže Sveto pismo, vuk i janje zajedno će pasti i lav će jesti slamu kao goveće. I zmija će se hraniti prahom, neće zlo činiti, neće nikome uditi na svoj svetoj gori mojoj, veli Gospod. Kako će to biti predivno mjesto, mjesto mira, gdje nitko ne vreba nikoga. I kako je predivno imati domaće životinje, psa, mačku, ribicu, ali to su sve minijaturna bića naspram ovih domaćih životinja koje ćemo tada imati i uživati s njima. Zamislite, dragati tigra bez da vam ruku otkine, hrvat se sa medvjedom, trčati sa lavom, utrkivati se sa gepardom, držati na ruci orla, ili plivati sa bijelom morskom psinom, pa to će biti fantastično. Tako da jedva čekam taj svijet. Ali ono što nas najviše veseli jeste sljedeća točka. Vidite, na nebu ćemo biti konačno svi zajedno. Družit ćemo se međusobno. Bit ćemo zajedno sa našom obitelji. I zato zapravo nas Bog i poziva da se tješimo na taj način, da ne tugujemo za našim izgubljenima, jer postoji vrijeme kad ćemo biti nerazdvojeni cijelu vječnost. Jer će sam Gospodina dani znak na glas arhanđela, na zvuk trube Bože sići s neba i mrtvi u Kristu uskrsnut će najprije. Onda ćemo mi, koji živimo, koji smo ostali, biti zajedno s njima uzeti u oblake, u susret Gospodinu, u zraku, i tako ćemo svakda biti s Gospodinom. Tješite dakle jedan drugoga ovim riječima. Evo šta nam Biblija kaže, pa vi ćete se međusobno družiti, uživat ćete u obitelji, niko vas neće rastavljati, više neće biti trenutaka kad mora neko reći, sad ja moram na posao, sad ja moram ići, pa moći ćete se smijati, uživati u zajedništvu, to će biti predivno i nikad vas nitko više neće rastaviti. Mi ćemo se družiti sa drugim ljudima, sa drugim stanovnicima. Pazite ovo, ali vam kažem, mnogi će doći od istoka, od zapada i sjest će za stolom s Abrahamom, Izakom i Jakovom u kraljestvu nebeskom. Sa mnogim biblijskim ličnostima mi ćemo moći pričati o povijesti. Mene živo interesira pitati ih razna pitanja, pa ću recimo Mojsiju postaviti pitanje kako je bilo razdvojiti more, i pa ću Davida pitati kako je sa Golijatom to bilo, daj mi iz prve ruke ispričaj. Dakle, mi ćemo imati toliko prostora za razne nove odnose sa ljudima koji će biti spašeni, a i stanovnici koji su tamo anđeli, joj što će to biti dobro. Naše emocije će biti ispunjene u potpunosti, i to one pozitivne. I otrće Bog svaku suzu od očiju njihovih i smrti neće biti više. Ni tuge, ni vike, ni boli neće biti više, jer prvo prođe
Ili neki drugi prijevod kaže stari svijet prođe. Nema više boli, nema više jauka, nema više namagođenih lica, nema više smrknutih pogleda, tužnih, jadnih, očajnih. Tamo će vladati radost, uživat ćemo u svakom trenutku dok budemo boravili tamo. Tamo ćemo mi i graditi. Nećemo mi tamo besposličariti, nego ćemo tamo graditi. Bavit ćemo se arhitekturom i drugim stvaralačkim radovima. Oni će graditi kuće i u njima stanovati. Sadit će vinograd i uživati plodovi njihove. Neće oni graditi, a da drugi tamo stanuju. Zamislite vi mjesto gdje imate sve resurse, svu kreativnost, odriješene ruke da gradite i činite ono što želite napraviti. I to na lokaciji koju vi želite. Zaista će to biti predivno. Nećete morati imati građevinske dozvole, jer ćete imati dozvolu od Boga koji nas je stvorio da zapravo kreativno uređujemo okoliš u kojem živimo. Zaista će to biti predivno, ali ja vjerujem da ćemo i druge stvari raditi, jer Bog je kreativan, stvara, a tako ćemo i mi stvarati, kreirati i uživati. A vidite, Bog je stvorio posao i čovjek je izuzetno ispunjen kada radi. 6 dana radi, a 7. odmori. Tako ćemo i na nebu imati ciklus gdje ćemo uživati u radu, zato što je rad namijenjen za čovjeka da ga ispunjava. I znam, kada dođete sa posla, onako napravili ste neku dobru stvar, kako je ono iznutra čovjek oduševljen. I već smo pročitali da ćemo na nebu saditi, da ćemo uzgajati. Kao u Edenskom vrtu, Adam je dobio nalog da ga uzgaja, da ga obrađuje, da se brine oko njega. I zamislite kako će to biti predivno, jer Sveto pismo kaže ništa neće više biti prokleto. Nema prokletstva, nema krumpirove zlatice, nema parazita, nema tuče, nema stvari koje će ugroziti vaše plodove, a oni će biti tako sočni. Konačno će rajčica imati onaj miris, domaći miris koji se izgubio prije nekih 10-20 godina. Kupim rajčicu, ona ima okus na vodu. Jedva čekam onu nebesku pravu rajčicu, pravo voće, uživat ćemo u tim plodovima. Jedva čekam. Istraživat ćemo cijela ta nebeska prostranstva, istraživat ćemo i naš mozak će toliko uživati sa novim spoznajama. Jer sada u ogledalu slabo vidimo, a tada ćemo licem u lice. Sad poznajem dijelom, a tada ću poznati kao što sam i poznat. U doba apostola Pavla ogledala su davala nejasan osjaj. Mi danas imamo čisto ogledalo, ali tek na nebu ćemo mi vidjeti pravu stvarnost. Vidjet ćemo čisto, onako kako je. Onda će nam sve biti jasno. Sva pitanja koje su nam sada nejasna, tada će naš um dobiti razne nove spoznaje. Mi ćemo uživati u tim spoznajama, vjerujte mi. Jedva čekam postaviti Bogu razna pitanja, a dobit ćemo tada potpuni uvid o svemu što nam se u životu događalo, zašto su se određene stvari dogodile, zašto nam određene molitve nisu uslišene, kako su se okolnosti odvile. Sve ćemo to, uživat ćemo kao u jednom filmu, sve ćemo saznati. Pa ja želim biti na takvom mjestu gdje će moj um u potpunosti zablistati, jer vjerujte mi, danas naš um radi na minimumu. Tada ćemo uživati u spoznaji koja će nas oduševiti. Zamislite samo koliko ima prirode koju treba istražiti, vidjeti arhitekture, bića, raznih okolnosti, povijesti, sve ćemo mi upijat ćemo, a Bog će dalje stvarati, a mi ćemo uživati i nikad to neće prestati. Dakle, mi u vječnosti nećemo nikako moći doći do kraja i reći, sad sam sve spoznao, dosadno je. Ma mi ćemo se stalno razvijati i uživati u toj spoznaji Boga i svega oko njega. Zatim 9. stvar, Bog posebno stvara zlatni novi Jeruzalem za one koji su otkupljeni. I pogledajte kako taj zlatni grad izgleda. Tamo nam je mjesto zagarantirano, poslije ćemo mi graditi, ali tu
ima posebno mjesto za tebe i za mene, a taj grad izgleda ovako. I vidjeh grad sveti, Jeruzalem, novi, gdje silazi od Boga s neba, pripravljen kao zaručnica, ukrašena zaručniku svojemu. I pazite kako sad izgleda. Temelji zida gradskog bili su ukrašeni svakim dragim kamenjem. Prvi temelj bijaše jaspis, drugi safir, treći kalcedon, četvrti smarak, peti sardoniks, šesti sard, sedmi krizolit, osmi berli, deveti topaz, deseti krizopras, jedanaesti hijacint, dvanaesti ametist i 12 vrata, 12 bisera. Svaka vrata bijahu od jednog bisera. Julica gradska bijaše zlato čisto, kao staklo prozirno. I vidite kako je to predivan opis grada. Mi možemo samo nagađati kako će to izgledati, kako će to veličanstveno izgledati. Naša mašta ne može to pojmiti, ali će biti blještavo, sjajno, veličanstveno, jer je to ono što je Bog pripremio za svoj narod. I tamo neće ući nitko ko je zao, ko je grešan. I kaže, i u njega neće ući ništa nečisto i koji čini i što je gad i laž, nego samo koji su zapisani u knjizi života janjeta. Dakle, svi koji pripadaju Isusu Kristu, koji su spašeni, koji su otkupljeni, imaju pravo ući u Novi Jeruzalem koji je, dakle, pripremljen za Boži narod koji će biti spašen sa ove zemlje. Ja želim biti u tom gradu. A 10. stvar je zapravo najljepša i najvažnija i ostavio sam je za kraj da nam ostane duboko u umu. A to je sljedeće. Mi ćemo biti cijelu vječnost sa Isusom, sa našim Bogom. Uživat ćemo s njim u zajedništvu, licem k licu sa našim Bogom, sa našim spasiteljem. Jedva čekam taj trenutak. I začuh glas veliki iz prijestulja gdje govori, evo šatora Božjega među ljudima i stanovat će s njima. I oni će biti njegov narod i sam Bog bit će s njima, Bog njihov. Bog će biti s nama. Bog cijelu vječnost nadzira ovu našu planetu, bio s nama, ali sada će i on konačno moći biti zajedno, prisno, licem k licu, kao što je to nekada bilo u Edenskom vrtu. Zamislite kakva će to biti radost kada Krista vidimo koji je umro za nas, koji nam je to omogućio. Mi ćemo prvu stvar koju ćemo napraviti, prvo ćemo pasti da mu se poklonimo za ljubav veličanstvenu koju je iskazao prema nama. I kad vidimo svo to blještavili, svu tu slavu, tek ćemo onda razumjeti što je on bio spreman napustiti da bi se ponizio, došao na križ, umro, spasio nas i vratio se nazad na svoj tron. Kako ćemo mi biti zahvalna srca? Nek nam Bog pomogne da tu ljubav, tu veličanstvenost već sada spoznamo, jer Bog jedva čeka da zajedno živimo. I naša domovina je na nebesima. Mi smo stvoreni da budemo u Božoj blizini. I zato mnogi ljudi danas koji sagrade svoje velebne kuće, vile, imaju novaca, bazene, jahte, ne mogu biti ispunjeni koliko god oni sebi priuštili raj na ovoj zemlji, zato što nemaju Boga u svom životu. A kada dođe Krist, kada On ispuni svu ovu našu zemlju, to će biti najveća radost koju nam nitko neće moći uzeti. I zato bih vas sve pozvao, dragi moji prijatelji, sa biblijskim pozivom, sa pozivom Isusa Krista koji nam kaže sljedeće. Jer što koristi čovjeku ako dobije sav svijet, a pritom izgubi dušu svoju? Što može dati čovjeka otkup za dušu svoju? Jer će doći sin čovječi s anđelima svojim u slavi oca svojega i tada će vratiti svakome po djelima njihovim. Dragi moji, nemojte si dopustiti da dobijete slavu ovog svijeta, da vam se ljudi dive, da vam plješću, da ostvarite velike financijske dobiti na uštrb vječnog života. Usmjerite svoj pogled na nebo gdje nas čeka tako predivna budućnost, gdje nas čeka Bog naš koji će zadovoljiti sve naše potrebe fizičke, emotivne, a iznad svega duhovne. I evo, na kraju bih se volio pomoliti za svakoga od vas da nam Bog
utka tu želju i volju da živimo sa njim. Dragi nebeski Oče, molim te za svakog čovjeka, za svaku ženu koja sluša, molim te za svaku osobu koja je otvorila ovaj video i koja je slušala o nebu, o raju, o onome što si ti pripremio za svoje vjerne, za svoju djecu. Gospode, učini da naš život bude transformiran tvojom ljubavlju, krvlju nas očisti, operi i daj da budemo svjesni da smo kao tvoja djeca baštenici ovog raja koji će uskoro biti uspostavljen. Zato nas ti sve skupa blagoslovi i blagoslovi svaku osobu u kakvim god okolnostima bili. Možda su neki bolesni, možda su neki ostali bez svojih voljenih. Možda su opterećeni raznim problemima, u neimaštini, u ratnim okolnostima. Raznih životnih situacija postoje, pomozi da ovaj pogled na nebo svima da garanciju i mir sa spoznajem da će u konačnici doći kraj, doći će nebeski raj i učini da svi mi budemo dionici tog kraljestva. Evo neka ta nada i radost tinja i bukti u srcima svakoga koji je odlučio pripada tebi i zato blagoslovi svakoga, to te molim u Kristovo ime. Amen. Sve vas lijepo pozdravljam i nadam se da vas je Bog blagoslovio kroz ovaj video, a mi ćemo nastaviti dalje, zato ostanite na mom kanalu i uživajte i nek vas sve Bog blagoslovi. Vidimo se!